724. milenijsku. Ovaj puta u čast našeg čuvenog glumca, hrvatskog glumca Špire Guberini. Inače sam ja s njim radio jedan cijelovečernji film i seriju produkcije Hrvatske televizije Kanjon opasnih igara. Pa eto, svi smo saznali za njegovu smrt, da je otišao od nas, onda mi je došla ideja da na ovaj način odamo počast našemu Špiri. Napravit ćemo njegovu portretu na ovome Trgu Hrvatske Republike, na mjestu gdje je sigurno kao glumac puno puta bio, gdje se to održava čuveni međunarodni festival djeteta Šibenik. Tu, zašto na ovakav način? Vrlo jednostavno, jer tu se nalazi na Šibenskoj katedrali 71 glava koju je izradio Juraj Dalmatinac prije 500 godina. A mi ćemo sad na ovaj način napraviti 72. milenijsku u obliku našeg Špire Guberini. Evo, mi na crte stavljamo papir da se te crte boje istaknu. Da bi slika bila punija, pošto ne možemo ljulja staviti.